je uvijek djelo Božeg naroda da svijetle kao svjetla usred svijeta, a ne da se zatvore u samostane i manastire ili kao komune. Obećanje o raju neće se obistiniti pridruživanjem takvim zajednicama. Želja za pridružiti se takvim savezima samo je dio općeg duha našeg vremena, na kojeg smo upozoreni. Izaija 8.12. A ja ću čekati na Gospodina i iščekivati ga, stoga budite budni i u svako doba molite da uzmognete umaći svemu tomu što se ima zbiti i stati pred Sina Čovječijega. Luka 21.36. Anarhija kao lijek. Anarhisti žele slobodu do mjere bez zakonja. Oni su očito došli do zaključka da se svaka metoda ljudske metode pokazala bezuspješnom. I oni sugeriraju uništenje svih kooperativnih ljudskih ograničenja. Anarhija je prema tome točna suprotnost komunizmu, iako ih neki miješaju. Premda bi komunizam uništio sav individualizam i prisilio cijeli svijet da učini jednako, anarhija bi uništila sve zakone i društvena ograničenja tako da bi svaki pojedinac mogao činiti što mu drago. Anarhizam je jedino destruktivan. Onoliko koliko mi možemo utvrditi, on nema konstruktivna obilježja. Oni vjerojatno smatraju da imaju dovoljan zadatak da unište svijet i da će bolje dopustiti budućnosti da se bori za sebe po pitanju rekonstrukcije. Sljedeći izvaci iz knjižice od 16 stranica izdane od londonskih anarhista i distribuirane na njihovoj velikoj svibanjskoj paradi daje neku ideju njihovih divljih i očajnih namjera, citiramo. Vjerovanje da negdje mora postojati autoritet i podložnost autoritetu korijen je svih naših nedaća. Kao lijek mi sugeriramo borbu na život ili smrt protiv svega autoriteta, kao utjelovljenog u državi ili doktrinarnog autoriteta, rezultata stoljeća neznanja i praznovjerja, takvog kao što je religija, patriotizam, poslušnost zakonima, vjerovanje u korisnost vladavine, podložnost bogatima i onima u uredu, ukratko borba protiv svih i svakog prevaranta osmišljenog da zaplijeni i zarobi radnike. Radnici nužno moraju uništiti autoritet. One koji imaju korist od njih sigurno neće. Patriotizam i religija su svetišta i bedemi lupeža. Religija je najveće prokletstvo ljudske rase. Ipak postoje ljudi koji prostituiraju plemenitu riječ rad, kombinirajući je sa mučnim pojmom crkve u radna crkva. Jednako tako mogao govoriti i o radnoj policiji. Mi ne dijelimo gledišta onih koji vjeruju da država može biti obraćena u dobrotvornu ustanovu. Promjena bi bila jednako komplicirana kao i pretvoriti vuka u janje. Niti mi vjerujemo u centralizaciju cjelokupne proizvodnje i potrošnje prema cilju socijalista. To ne bi bilo ništa novo nego sadašnja država u novom obliku s povećanim autoritetom, čudovišnost tiranije i ropstva. Ono što anarhisti žele je jednaka sloboda za sve. Talenti i sklonosti svih ljudi međusobno se razlikuju. Svako najbolje zna što može i što želi. Zakoni i propisi samo ograničavaju i prisilni rad nikada nije ugodan. U državi, kakvu su zamislili anarhisti, svatko će raditi ono što mu najbolje odgovara i zadovoljit će svoje želje iz zajedničke riznice kako mu najbolje odgovara. Kraj citata. Čini se da bi ovdje i najslabiji sud i najmanje iskustvo vidjeli u ovom prijedlogu ništa nego najstrašniju ludost. U tome nema lijeka, niti predloženog, niti očekivanog. To je samo škrgutanje zubi beznadnih i očajnih, ipak to je krajnost kako je su mnoštva bila privučena silom prilika pokrenutih sebičnošću.
socijalizam ili kolektivizam kao lijek. Socijalizam kao civilna vladavina sugerira osiguravanje obnove društva, povećanje bogatstva i gotovo jednaku distribuciju proizvoda rada kroz javno kolektivno vlasništvo zemlje i kapitala, bogatstvo umjesto stvarnih nekretnina i upravljanje svom industrijom od strane javnosti kolektivno. Njegov moto je svakome prema njegovim djelima. Razlikuje se od nacionalizma u tome što ne sugerira nagraditi sve pojedince podjednako. Razlikuje se od komunizma u tome što ne zastupa zajednicu dobara ili imanja. I tako po našem sudu izbjegava pogreške obojeg i veoma je praktična teorija ako bi bila uvedena postupno od strane mudrih, skromnih, nesebičnih ljudi. To je načelo već postiglo puno na maloj skali na različitim mjestima. U mnogim gradovima u Sjedinjenim Državama opskrba vodom, poboljšanja ulica, škola i vatrogasnih i policijskih odjela su tako vođeni na opću dobrobit. Ali Europa je ispred nas po tim pitanjima jer mnoge od njihovih željeznica i telegrafa su tako vođeni. U Francuskoj duhanski biznis sa svojim profitom pripada državi, ljudima. U Rusiji je država zaplijenila biznis alkoholnih pića i od tada ga se vodi na financijsko dobrobit javnosti, a tvrdi se i moralno također. Sljedeće zanimljive statistike su iz društveno podizanje od Ed Babita sa College of Fine Forces, New Jersey, citiramo. 68 vlada posjeduje svoje telegrafske linije. 54 vlade posjeduju svoje željeznice u cijelosti ili dijelom, dok jedino 19 Sjedinjene Države među njima ne. U Australiji pojedinac može voziti 1609 km prva klasa kroz zemlju za $5.5 ili 7 km za 2 centa. I ljudi koji rade na željeznici su plaćeni više za 8 sati rada nego u Sjedinjenim Državama za 10. Da li to osiromašuje zemlju? U Viktoriji, gdje prevladavaju te stope, neto dobit za 1894. je bio dovoljan za platiti savezne poreze. U Mađarskoj, gdje država posjeduje ceste, pojedinac se može voziti 7 km za 1 cent. I otkako je vlada kupila ceste, plaće su se udvostručile. U Belgiji cijene karte i vozarine su bile upola snižene, a plaće udvostručene. Ali za sve to ceste plaćaju godišnji prihod vladi od $4 milijuna. U Njemačkoj će ceste u vlasništvu države nositi osobu oko 6 km za 1 cent, dok su plaće zaposlenika 120% više od onih kada su ih posjedovale korporacije. Je li se takav sistem pokazao pogubnim? Ne. Tijekom posljednjih 10 godina neto dobit povećala se za 41%. Prošle godine, 1894. ceste su platile njemačkoj vladi neto dobit od $25 milijuna. Bilo je procijenjeno da bi to što bi vlada posjedovala željeznicu uštedilo za ljude u Sjedinjenim Državama $1 milijardu u novcu i dalo bolje plaće svojim zaposlenicima, od kojih bi nesumnjivo trebala 2 milijuna umjesto trenutnih 700 tisuća. Berlin, Njemačka, nazvan je najčišćim, najbolje popločenim i najbolje vođenim gradom u svijetu. On posjeduje plinske radnje, električna svjetla, vodene radove, ulične željeznice, gradske telefone i čak osiguranje od požara. I tako pravi profit svake godine od 5 milijuna maraka ili 1.250.000 za sve troškove. U tom se gradu građani mogu voziti oko 8 km koliko god to često
žele svakog dana u godini za 4,5 dolara, dok bi dva putovanja dnevno povišenom željeznicom u New Yorku koštalo 36,5 dolara. Mr. Gordon je dao u časopisu The 20th Century podatke s obzirom na rasvjetu u brojnim američkim gradovima i utvrdio je da je prosječna cijena svake lučne lampe godišnje kada je pod općinskom kontrolom 52,12,5 dolara, dok je prosječna cijena plaćena privatnim strankama od različitih gradova 105,13 dolara po svjetlu svake godine. Ili malo više nego dva put nego kad to provode sami gradovi. Prosječna cijena telegrama u Sjedinjenim Državama 1891. bila je 32,5 centa. U Njemačkoj, gdje je vlada vlasnik telegrama, poruke od 10 riječi su poslane u sve dijelove zemlje za 5 centi. Iz većih udaljenosti i viših cijena za rad, ovdje bismo vjerojatno trebali platiti od 5 do 20 centi prema udaljenosti. Izuzetna prednost toga kada svaka općina kontrolira svoj vlastiti plin, vodu, ugalj i ulične željeznice, bila je pokazana u Birminghamu, Glasgowu i drugim gradovima Velike Britanije. Kraj citata. Vrlo dobro, mi odgovaramo, u onoj mjeri u kojoj to ide. Ali još uvijek nijedan čovjek zdrave pameti neće tvrditi da siromasi Europe uživaju milenijske blagoslove. Čak sa svim tim socijalističkim teorijama koje djeluju u njihovoj sredini. Nijedan dobro informirani čovjek neće pokušati reći da su radničke klase Europe bilo gdje u paru sa radnicima općenito u Sjedinjenim Državama. To je još uvijek njihov raj. I čak su i sada bili stvoreni zakoni koji ograničavaju tisuće koje još žele doći, dijeliti taj raj. Međutim, iako se mi radujemo svakom poboljšanju stanja siromašnih u Europi, nemojmo zaboraviti da pokret nacionalizacije, izuzev u Velikoj Britaniji, ne rezultira od veće mudrosti od strane naroda, niti od dobronamjernosti ili nemara od strane kapitalista, nego iz drugog uzroka koji ne djeluje u Sjedinjenim Državama, od samih vlada. One su preuzele vlasništvo nad svim tim kako bi se izbjeglo bankrot. Oni su pod ogromnim troškom jer podržavaju vojske, mornarice, utvrde itd. i moraju imati izvor prihoda. Povoljne cijene putovanja su kako bi se ugodilo ljudima i također privuklo biznis. Jer da cijene nisu tako niske, mnogi koji zarađuju male plaće ne bi mogli voziti. U stvari, četveroklasni automobili u Njemačkoj su samo teretni automobili, bez sjedala bilo koje vrste. S punim uvidom u takve činjenice, nemamo se zavaravati sa pretpostavkom da bi takve mjere mogle riješiti radnički problem ili čak olakšati stvari za više od 6 godina. I to samo lagano.